Danas slavimo svetkovinu presvetog trojstva Boga Oca, Boga Sina i Boga Duha Svetoga i crkva pred nas stavlja jedno evanđelje koje nas u biti na kraju grli, koje nas šalje, koje nas ljubi. I ova zadnja rečenica, ja sam evo s vama u sve dane do svršetka svijeta, u biti pokazuje kako Bog nikako ne napušta svoj narod. On je uvijek tu, on je uvijek prisutan. On je uvijek prisutan u povijesti čovjeka i nema povijesti čovjeka bez Božje prisutnosti. Ovo današnje čitanje bilo bi zanimljivo staviti paralelno s jednim drugim dijelom evanđelja koje smo možda zaboravili, ne čita se u ovome vremenu, ali pronaći ćemo mnoge elemente koje se mogu usporediti. Na prvu korizmenu nedjelju uvijek se čitaju iskušenja, Isusova iskušenja kada ulazi 40 dana u pustinju, kad ga duh vodi u pustinju, nemojte to zaboraviti, u trenucima problema, kušnji, padova, muka, ne mora biti da nas je nevolja dovela tamo, nego nas je duh nagnao da nas pročisti i Isus dolazi u pustinju i tamo prva kušnja bude kruh. Evo, ako si gladan, a gladan si, postio si 40 dana, učini da, da ovo kamenje postane kruh. Druga kušnja jest da ga povede na goru, pokaže mu sva kraljevstva ovoga svijeta i kaže, sve ću ti ovo dati. Pokloni mi se. Isus odgovara, ne iskušavaj gospodina Boga svoga. Vidite, danas imamo jedno isto takvo evanđelje, zanimljivo, imamo elemente koje se pronalaze u pustinji. Isus odvodi svoje učenike na jednu goru. Nemojte zaboraviti, u Izraelu nema brda. Sve su gore, nešto poput Marijana, malo manje. I tamo daje nekoliko elemenata. Kad ga ugledaše, padoše ničice predanje. Poklonili su mu se. Poklonili su mu se, a sumnjali su. I druga stvar koju Isus kaže, dana mi je vlast na nebu i na zemlji. I sad povežite ovo s onim prethodnim dijelom gdje ga đavao kuša, gdje mu nudi sve ako mu se pokloni. Braće i sestre, Bog je vjeran. Mi se izgubimo u životu, mi padnemo, mi prihvatimo. Evo trenutke u kojima nas zlo napada i nudi nam blještavilo ovoga svijeta, nudi nam jedan uspjeh koji je prividan, nudi nam da nas nahrani trenutno. I svi naši grijesi, svi naši padovi su trenutne situacije u kojima zadovoljimo neke osnovne potrebe, ma potrebe našeg srca, ali ne da nam sreću, ne da nam dugoročnu sreću. I Bog je vjeran i ovo zapišimo u svoje srce. Bog nas nikad neće iznevjeriti. Bog nagrađuje vjernost. Bog piše velikim slovima po našim životima. Pitanje je jesmo li sposobni to prepoznati? Jesmo li sposobni prepoznati Božji rukopis u mome životu? Koliko Bog čini velike stvari, a ja zarobljen za ovaj svijet, za ovu zemlju po kojoj nešto tamo kopam bez veze, za malo blata koje sam napravio, ne vidim Božji rukopis, ne vidim nebo koje je pored mene. Život svijeta, braće i sestre, znamo kad smo voljeni, kad se osjećamo voljeni. Kad osjetimo da me neko voli, sve mogu letiti. Kad shvatim da nisam sam, mogu sve. Zatvaramo se, kad se zavaravamo da smo sami sebi dovoljni, da možemo sve sami. I onda se događa jedna stvar koju svi živimo i tu dinamiku živimo duboko, osobito po pitanju vjere. Neki strah koji ne dolazi od Boga. Strah od Boga. Pogledajte šta kaže Sveti Pavao u drugom čitanju. Da ne primiste duha robovanja, da se opet bojite. Više puta to spominjem, koliko puta se ispovjedamo zbog nekog straha. Često si govorimo da Bog će nam prouzrokovati ovo ili ono. Ali strah
mi ne da da vidim određene stvari, strah me dovede do toga da mislim da nisam dostojan zbog svoje prošlosti, zbog svog grijeha, zbog svog pada, zbog neke stvari koje sam u prošlosti napravio, fula, totalno zabrazdio. I onda mi se čini da nisam dovoljno dobar da bi me mogao neko voliti, ne samo Bog, nego da bi me netko drugi mogao voliti. I taj strah me drži ukočenim. Ali evo vidimo i u današnjem evanđelju da taj strah od nesavršenstva je nešto na što Isus računa. Isus ne računa na savršene, jer braćo i sestre, savršenih nema. Isus računa samo na moju grešnost, na moju slabost, i tvoju, i tvoju, i tvoju. I ono malo što mi imamo, trebamo donijeti. Razmišljajući danas o presvetom trojstvu, moram vam priznati da je to jedna od tema koje svećenici najčešće izbjegavaju. Zašto? Zato što možeš pričati o evanđelju, možeš pričati priče, možeš izvući lijepe primjere, ali pričati o presvetom trojstvu je i opasno i teško, zato što vrlo lako sklizneš u herezu ako govoriš nešto što je tvoj proizvod. Šta je presveto trojstvo? Da vas pitam što je to presveto trojstvo, ili da definiramo Boga, što je Bog? Jako teško bi nam bilo. Znamo one formule koje smo naučili na pamet. Jedan Bog, tri božanske osobe. Čak znamo i definirati Boga. Možemo reći šta je Bog Otac, šta je Bog Sin, Duh Sveti, za Duha Svetoga ćemo više reći šta radi nego ono tko je. Ali evo, na jedan način kako to se povezuju, a nisu slijepljeni, i zajedno su, a ne miješaju se. To su najveći crkveni mislioci razmišljali o tome i definirali. I braće i sestre, ne možemo definirati presveto trojstvo. Ne možemo ga razumjeti. Sveti Augustin je to pokušao. I našao se na jednom trenutku i pred zidom i nije uspio. Zatekao je onoga dječaka koji je preljevao more u pjesak, napravio jednu rupu koju je stavio i pitao je Augustin dječaka, šta radiš to? Govori, preljeva more u ovaj bazen, tu rupu koju se napravio. A kažemo Augustin, pa kako to misliš napraviti? Govori, isto kako i ti misliš shvatiti misteri presvetog trojstva. Ali mi ljudi, s obzirom da smo slika Božja i s obzirom da je u mene utisnut Božji znak i da je u meni slika Božja, mogu razumjeti po jednoj stvari. A to je najključnija i najvažnija stvar u svijetu. Stvar koju smo pojednostavnili, koju smo totalno lišili svake vrijednosti. A to je ljubav. Danas momak curi nakon dva puta što su izašli reče da je voli. Prije je trebalo proći vremena dok uopće prođe preko tvojih usta da nekoga voliš. Danas volimo sve i svašta. Ali ljubav je najvažnija i najključnija stvar u životu. I samo razumijevajući ljubav možemo shvatiti dinamiku presvetog trojstva. Koje je zajedništvo. Naš Bog nije jedan. To jest nije sam. Naš Bog nisu ni dva. Pa da su zatvoreni. Koliko puta kad momak nađe curu, izgubi društvo. Zaboravi da svi postoje. Zašto? Jer je samo ona, ona, ona i oko nje i niko drugi ne postoji. Ili obrnuto. Naš Bog su tri božanske osobe. I u biti mi smo najsličniji Bogu. Čovjek je najsličniji Bogu kada, to sam malo prije su se krizmanici skandalizirali na to, čovjek je najsličniji Bogu u trenutku stvaranja novog života. Kad je čovjek najsličniji Bogu? Pitao sam krizmanika, on kaže kad čini dobra djela. Ja govorim, okay, Bog čini dobra djela. Onda je neko rekao kad moli, Bog moli. Kad muž i žena stvaraju novi život u bračnom darivanju, tada se najviše približavamo onome što Bog jest. U ljubavi se stvara novi život. I to je jedna od osobina koju samo Bog ima da stvara.
a čovjeka je na svoju sliku stvorenoga dignuo na tu razinu da u najsvetijem činu bračnog darivanja muž i žena dolaze do te točke da su najsličniji Bogu od svega onoga što čovjek može napraviti. Stvarajući novi život, postajemo kao i Bog stvoritelji. I kad se to događa u ljubavi, e onda najsličniji smo onome što presveto trojstvo jest. Ljubav Oca koji se daruje Sinu i Sin koji ljubi svoga Oca, i ta međusobna ljubav proizvodi milost Duha Svetoga koji je poslan kao plod ovome svijetu, da ovome svijetu da jednu novu dimenziju da ga vodi. Nije jednostavno ovo razumjeti, nije jednostavno ovome ni razmišljati. Ali, braći i sestre, svaki put kad razmišljamo o pravoj, čistoj ljubavi, koja je Bog, jer Bog je ljubav, možda možemo ući u dinamiku presvetog trojstva. Braći i sestre, Bog nas nije ostavio, Bog je s nama svaki dan, On je Emanuel. I tako završava ovo evanđelje. Pakao je usamljenost. Raj su odnosi, raj su veze. Zlo dijeli. Bog umjesto toga stvara, povezuje. Šta smo pozvani raditi? Pozvani smo smanjivati pakao u životu, ljubeći ljude i nudeći im vezu sa slikom Boga, Boga koji je po svojoj prirodi ljubav, zajedništvo i odnosi. Amen.